5 najvažnijih činjenica o Zemlji. Prva. Zemlju grije sunce. Bez sunca nema života. Druga. Na Zemlji ima puno više vode nego tla. Treća. Zemlja je okružena zrakom kojeg mi dišemo. Četvrta. Zemlja je okružena zvijezdama i drugim planetima. Vidimo ih samo po noći. Peta. Osim ljudi, na Zemlji živi jako puno životinja i biljaka. Sada si ti na redu. Što si naučio? Što grije Zemlju? Čaj ili sunce? Sunce! Što udišemo? Zrak ili sendvič? Zrak! Čega ima više na Zemlji? Kuća ili vode? Vode! Što možemo vidjeti na nebu po noći? Zvijezde ili cvijeće? Zvijezde! Tko još živi na Zemlji? Biljke ili auti? Biljke! Bravo!